O trenutnoj epidemiološkoj slici razgovaramo sa epidemiologom, profesorom Medicinskog fakulteta i članom Vladinog znanstvenog savjeta Uzranom Polašekom koji nas čeka putem Skype-a u Virovitici. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan, hvala na pozivu. Epidemiološka situacija, vidimo, nije dobra. Brojke danas doduše jesu nešto bolje nego jučer, ali dalje su visoke. Ako smo do sad nešto naučili, je li sada već vrijeme za ponovno pooštravanje mjera na nacionalnoj razini? Koliko smo blizu tog nekakvog stanja iz studenog prošle godine kada smo imali zaista one visoke brojke, više od 4000 zaražen? Da, situacija nije nažalost povoljna. Vidimo iz brojke koje relativno kontinuirano rastu. Zadnjih par dana vidimo nešto manji broj detektiranih. Međutim, to je najvjerojatnije posljedica manjeg broja testiranja koje smo napravili tijekom Uskrsa. Nekako svi se nadamo da će nam se situacija popraviti i ono što opet treba naglasiti je da nam se obrazac epidemije opet mijenja. Ne možemo ga izravno uspoređivati sa situacijom iz studenog jer ipak jedan dio populacije, posebno starije ljude, smo već procijepili. Tako da nam sad što zbog novih sojeva koji onako preferiraju mlađe dobne skupine, što zbog činjenice da je dio najstarije populacije zaštićen, zapravo nam se opet malo mijenja obrazac epidemije, tako da možemo samo do neke mjere koristiti iskustva iz studenog za situaciju sada. Dobro, onda bismo mogli zaključiti da ovaj treći val ipak neće biti možda u toj mjeri toliko poguban. Iako vidimo da rastu ove brojke preminulih i ovo što ste vi spomenuli, sve mlađi pacijenti, dakle i teže su kliničke slike. Što je zapravo izravna posljedica i ovog rasta? Vi ste sada spomenuli da je ovaj novi soj koji se svakako brže širi, a što je u ovom nekom okruženju kao takvom? Znači, imali smo blagdane, ljudi se jesu opustili i dalje nas nazivamo relativno blage mjere u odnosu na neke druge evropske zemlje. Tako je. Mjere su nam i dalje blage. Nismo uvodili nikakve restriktivne policijske satove poput nekih država. Nekako se nadamo da uspijevamo uz ove blaže mjere imati dobre rezultate i uistinu do sada smo ih imali. Nadamo se stvarno da nećemo imati veći porast brojki. Međutim, opet, ako se nastavi ovakav trend kao sada, onda će nam se uistinu smanjivati i smrtnost hospitaliziranih jer će više biti zahvaćeno, to jest će biti udio mlađih u bolničkim populacijama. Nezgoda je što nam se stvarno širi taj novi kentski soj za koji sad znamo ne samo da zarazni, nego da ima ipak i malo veću stopu smrtnosti, tako da je to stvarno opet jedan dinamički trenutak u kojem kolege u klinikama i u bolnicama koji se brinu takvim bolesnicima, nažalost, signaliziraju uistinu da imaju i mlađe ljude i da, nažalost, imaju brže napredovanje kliničke slike, tako da nam oni kontinuirano govore da i dalje je potreban oprez, da ne smijemo se već opustiti i reći da je ovo za nama. Vidimo da smo zapravo s ovim COVID-om kao na klackalici dolje gore. Neke zemlje, poput recimo Portugala, koje su svojedobno imali pravi pomor, sada su se ustabilile. Ima li tog uopće nekog recepta za suzbijanje zaraze? U ovom trenutku se ne bih usudio reći da imamo jasan recept. Ono što vidimo definitivno je da se događaju takvi, nazovimo ih, izboji epidemije, da epidemija u nekim državama u nekim trenucima uistinu brzo naraste, ali isto tako da zbog mjera najčešće se takva epidemija smanji. U ovom trenutku smatramo da se radi o strukturi populacije, da se virus uspije proširiti kroz male podgrupe unutar populacije i onda da može u trenutku kada se takve podgrupe zasite virusom, da njegov broj, to jest udio virusa u populaciji, može relativno brzo opasti u odnosu na ono što bismo očekivali. Još uvijek ne razumijemo sasvim dovoljno to i nadamo se zapravo da nećemo dalje se ni mučiti sa razumijevanjem takvih mehanizama, nego da ćemo cijepljenjem ovaj virus čim prije staviti pod kontrolu. Sada kada ste spomenuli cijepljenje, ono ovisi od županije do županije. Vidimo da negdje je to jako uspješno, negdje je manji odaziv. Bojite li se vi scenarija kada će se morati ljudi doslovce moliti da dođu na cijepljenje? Sada još uvijek imamo tu situaciju da je potražnja veća od same ponude. Da, imamo definitivno. Nažalost, ne pomaže nam ni ova stalna promišljanja o tome je li AstraZeneca rizičnija ili manje rizična, postoji li povećanje rizika.
Nadam se da nećemo doći do situacije u kojoj ćemo imati veliki broj neiskorištenih cjepiva, no nažalost uistinu je teško tako što predviđati, jer opet i tu se stav ljudi o cijepljenju se mijenja. Sa svakom vijesti o nekakvim problemima dio ljudi pomisli da je to rizik, tako da se smanji njihov interes za cijepljenje. Nezahvalno je projicirati, ali nadam se da ćemo postići barem situaciju u kojoj nam ova epidemija neće više zadavati ovakve glavobolje, nego da ćemo svesti na nekakve takozvane sporadične, to je pojedinačne slučajeve. Spomenuli ste i sami ove probleme sa AstraZenecom. Neke zemlje su uvele dobne restrikcije, Hrvatska nastavlja cijepiti sve dobne skupine. Sada je tu ovo što ste se vi djelomično dotaknuli problem objasniti ljudima koji imaju strah od AstraZeneca da je to cijepivo i dalje prilično sigurno i da su ovi slučajevi krvnih ugrušaka zbilja vrlo rijetki. Puno je recimo veća vjerojatnost da trombozu dobijete od ako uzimate neko kontracepcijsko sredstvo. Da, nažalost, rizici za različite nuspojave postoje za praktički sve lijekove i sve medicinske procedure, pa isto tako i za ova cjepiva. Međutim, kad god se nekakav takav neželjeni i katastrofalan događaj dogodi, onda je teško braniti ideju da je učestalost takvih nuspojava mala. Definitivno, učestalost nuspojava za ovaj virus je uistinu, pardon, za ovo cijepivo uistinu je mala u usporedbi za neke druge lijekove, međutim i dalje ona stvara određenu nelagodu. Najbolje rješenje za ovu situaciju nam je da možemo usporediti, i nadam se da će uskoro Europska agencija za lijekove takvu usporedbu napraviti, ishode i rizik za pojavu tromboza kod različitih cijepiva, da vidimo postoji li nekakva nejednakost među cijepivima. Ako bi se pokazalo da nema razlika, onda bi uistinu mogli nastaviti sa ovakvim režimom cijepljenja kako bismo čim prije suzbili epidemiju. Da, naravno, ali sada se postavlja pitanje s obzirom da je dosta veliki razmak između prve i druge doze za osobe koje su se cijepile AstraZenecom. Sada to čak ima nekakvih 12 tjedana između prvog i drugog cijepljenja. Ako se slučajno pojave previše sumnjivih slučajeva, što s osobama koje su primile tu prvu dozu AstraZeneca, a sada bi mogle biti u skupini kojoj to cijepivo se ne preporuča? To je malo nezahvalno pitanje. Za sad još nemamo nekakvu jasnu smjernicu što u toj situaciji napraviti, jer nitko se nije usudio još razmišljati na način da bismo to cijepivo izbacili iz upotrebe. Uistinu nije se pojavio takav dokaz koji bi zahtijevao povlačenje takvog cijepiva odmah, tako da je ovo više nekakvo pitanje onako hipotetsko za situaciju, kažem, do koje za sad još nismo došli. A kolika je onda zaštita nakon prve doze? Čuli smo i od ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da i s jednom dozom dobivamo pa jednu relativno visoku zaštitu od COVID-a. Tako je. Ovisno o kojem istraživanju, ovisno da li se radilo o početnom istraživanju ili o naknadnima, nakon jedne doze su prijavljivani od nekih 50 do 70% zaštite, što također nije zanemarivo. Međutim, nije onaj ideal koji smo svi nekako priželjkivali sa dvije doze. U jednom takvom najrestriktivnijem scenariju taj dio ljudi će dobiti uistinu jednu dozu i biti zaštićen barem ovu sezonu, a onda ako krenemo sa cijepljenjem sljedeće sezone će nam biti puno jasnija situacija i o nuspojavama i o tome koje cijepivo je možda bolje od nekih drugih. Naravno, ljudi sada, oni koji žele baš istraživati svaki detalj o tim cijepivima, obično koji dobiju i nakon prve doze imaju namjeru napraviti testiranje na antitijela. Tu su isto nekakve različite vrijednosti, različiti su testovi. Imali potrebe sad istraživati jesmo li i koliko antitijela imamo nakon prve doze? Jedna od ideja zapravo je da će nam razina antitijela biti vrlo zanimljiva za upravljanje ovom epidemijom u budućnosti. Naime, ako netko ima uistinu antitijela koja su zaštitna protiv zaražavanja, protiv teške kliničke slike i duže od prosjeka, onda takvu osobu možda ne treba cijepiti. Ono što sada smatramo je da će uistinu takozvani titar, dakle razina protutijela, da ćemo ga možda raditi jednom ili dva put godišnje da se orijentiramo o svojoj razini zaštite. Nekako najfuturističnija razmišljanja čak idu u smjeru spajanja toga sa listom prioriteta cijepljenja, tako da bi svatko mogao dobiti uopće svoju ideju kada može doći na red cijepljenja, jer u konačnici ako baš hoćemo ići u najnegativniju stranu, nema ni potrebe cijepiti ljude koji imaju
razinu protutijela koja je dovoljna, jer onda nažalost ne štitimo ih više, nego ih samo u konačnici povećavamo rizik od nuspojave. Tako da definitivno postoji niz ideja kako se dalje boriti sa ovim, a razina protutijela smatramo da će postati puno važnija u budućnosti. Da, ali ova sva sad cijepiva koje imamo, vidimo sada svaki dan neke nove su informacije. Ono što je definitivno da slabije štite od ovih novih sojeva, posebno protiv južnoafričkog soja. Da, to je jedan od smjerova kojih se nekako pribojavamo. Naime, moglo bi se teorijski dogoditi da neki novi soj bude manje imunogen, to jest da stvara drugačiji odgovor i da ga imunološki sustav ne uspije prepoznati na način kao što bi prepoznao soj na kojem je to cjepivo rađeno. Za južnoafrički soj se stvarno pojavljaju takvi rani rezultati. U tom slučaju opet imamo niz mogućih opcija na raspolaganju, od takozvanih polivalentnih cjepiva koje bi kombinirale nekoliko različitih cjepiva u jedno, do činjenice da će se recimo ova RNA cjepiva poput Pfizera ili Moderna moći puno brže prilagođavati novo nastalim sojevima. Dakle, novi sojevi nam predstavljaju određeni problem, ali puno je manji korak stvoriti prilagođeno cjepivo za novi soj nego stvoriti cjepivo protiv koronavirusa od samog početka. Tako da, uistinu, ako vidimo da na razini populacije bilo koje od ovih cjepiva neće biti dovoljno učinkovito protiv novih sojeva, puno brže ćemo moći reagirati i napraviti zamjensko rješenje. Što je sa mlađim osobama? Vidimo da su sada tu radili su se nekakvi testovi i za te dobne skupine. Trebaju li oni ipak u ovoj fazi do daljnjega izbjegavati cjepiva? Tako nekako neslužbeno od vaših kolega dobivamo informacije da mlađe osobe ipak ne žure za cijepljenjem, posebno ako su preboljele COVID. Za sada rizik za nekakve ozbiljnije kliničke ishode i smrtnost među mlađim osobama je bio vrlo, vrlo nizak u odnosu na starije dobne skupine, tako da uistinu dio kolega smatra da mlađe osobe uopće nisu zanimljive. Međutim, i dalje moramo razmišljati o tome da mlađe osobe, bez obzira što možda nemaju simptome i nemaju probleme, mogu biti nositelji, mogu širiti zarazu. Tako da su čak u Velikoj Britaniji krenuli sa provedbom kliničkog istraživanja cjepiva za posebno mlađu dobnu skupinu. Međutim, sada su isto malo stali i gledaju što se događa uopće sa cijelom situacijom. Definitivno, cijepljenje mladih u ovom trenutku nam nije dovoljno jasno definirano. Nemamo nekakvih velikih snažnih razloga zašto to ne bismo radili. Međutim, još uvijek smo u trenutku u kojem moramo nekako stvarati prioritetne liste i birati koje dobne skupine ili koje skupine uopće ljudi cijepiti, tako da čim bolje kontroliramo epidemiju. Definitivno nam je cijepljenje mlađih dobnih skupina jedna od tema za kasnije razmišljanje o borbi protiv ovog virusa. Vidimo da sada ipak ta cjepiva pristižu u većim količinama i u određenom ritmu. Po nekoj vašoj procjeni, ako ne bude sad nekih dodatnih problema, ima i na tržištu i novih cjepiva koje do sada nisu dolazile u Europu, odnosno nisu se koristila, pa tako ni u Hrvatskoj, kao Johnsonovo cjepivo, dokad bi mogli imati procijepljeno pa barem 50% stanovništva? Čuli smo nešto da je premijer najavio da bi to mogli postići do srpnja. Da, ideja je bila zapravo najsvježija ideja je bila da bismo to nekako mogli završiti tijekom ljeta. Nadam se da će tako nešto se uistinu dogoditi. Naime, zbog dinamike opskrbe naša projekcija je nešto niža od drugih zemalja Europske unije, ali još uvijek nije sve izgubljeno, još uvijek imamo prilike sa ovakvim punktovima, poput ovo koji su krenuli u Zagrebu, procijepiti veći broj ljudi tako da postignemo taj cilj. Naravno, ono što je sada ovo najveća opasnost su upravo ove mutirane varijante virusa o kojima smo razgovarali. I čisto i zbog naših gledatelja, pogotovo zato što je sada krenulo i cijepljenje, koliko je važno da se ljudi i dalje ne opuštaju. Dakle, znamo otprilike i ovo što smo čuli kolika je nekakva razina zaštite nakon te prve doze, ali i dalje nas to izvrgava opasnosti da se zarazimo COVID-om, vjerojatno uz neke blaže, naravno, simptome. Koliko je sada važno upravo da se zaustavi to masovnije širenje? Unatoč tom cijepljenju ne bismo se još trebali populacijski otvarati i zaboraviti mjere.
Naime, i dalje nakon cijepljenja imunološki sustav reagira sa cijepljom koje ste dobili i treba mu neko vrijeme, par tjedana, da se uopće razvije ova prva razina. Tek onda drugo cijepivo i onda opet još par tjedana da se razvije pun imunitet i to je situacija u kojoj je osoba teoretski zaštićena. Nažalost, može se dogoditi i da netko nakon cijepljenja ne razvije adekvatan imunološki odgovor, iako je to za sad rijetko prikazivano, to je rijetko prijavljivano. Međutim, to je teorijska opcija koja postoji za neka druga cijepiva, tako da i nakon provedbe masovnijeg cijepljenja i dalje bismo trebali nekako pokušati kontrolirati situaciju, tim više što imamo iskustva iz nekih zemalja iz Južne Amerike koje su imali isto tako visoku stopu cijepljenja i onda su brzo opustili mjere i nažalost opet im se događalo nekakvo širenje virusa, najvjerojatnije upravo da u dijelu populacije koji se ili nije cijepio ili koji nažalost nije razvio dovoljan imunološki odgovor. Najbolji odgovor na ovakva pitanja ćemo vidjeti iz zemalja koje su uistinu uspjele napraviti veliku stopu cijepljenja, tako da u ovom trenutku stvarno onako malo gledamo što se događa u raznim zemljama i na temelju toga pokušavamo stvoriti najbolju sliku, najbolju putanju, plan za nas. Dobro, još za kraj jedno zanimljivo vjerojatno pitanje, ali informacija, vodi li se sad ovdje na razini Hrvatske neka evidencija osoba koje su preboljele COVID i sada recimo su se ponovo razboljele s ovom drugom nekom mutiranom varijantom? Vodi se dosta detaljna evidencija o tome tko se razbolio, vodi se detaljna evidencija o tome tko je uopće testiran. Međutim, za sad još nemamo dovoljno dobar sustav testiranja svake osobe za određenu varijantu. To se tek razvija, tako da ćemo u neko dogledno vrijeme možda moći nešto tako odgovoriti. Za sad definitivno možemo reći koji broj ljudi se ponovo zarazio, nažalost ne znam sad ovako iz glave postotak, ali to je podatak koji u ovom trenutku možemo uistinu prikazati. Dobro, ali nije to previsok neki postotak? Ne znam, ne bih htio sad izbaciti neki postotak s obzirom da nisam detaljnije pogledao podatke, ali po pričama kolega radi se uistinu o manjim postocima, jer takvi slučajevi se obično i završe u novinama, tipa imao koronu pa se ponovo zarazio. To je sve vjerojatno na vrlo niskim stopama, možda par postotaka ako uopće. Međutim, ono što će nam se s vremenom početi događati je da će imunitet, to jest imuni odgovor nakon prirodnog zaražavanja, znamo da ne traje dugo, da traje možda par mjeseci ili kod nekih ljudi 6 mjeseci, tako da očekujemo uistinu da će se takva situacija češće pojavljivati kako vrijeme bude više odmicalo od onog prvog vala u kojem su ljudi stekli nekakav imunitet. Gospodine Polešek, hvala vam puno na današnjem gostovanju, na današnjim informacijama i analizi. Hvala na pozivu.